sam da ne mogu naučiti ništa, ima više porade, slikanja, gdje dođem i tako dalje, to da navodno bude, a u biti, ko svaki na početku za 5 minuta, to sam rekao malo prije na ovoj konferenciji. Jedino oružje u borbi sukobu fizičko koji imate vaše vlastno tijelo. Znači, mi moramo tijelo našeg napraviti oružje. Ja bih s vama htio vratiti bazu. Znači, da imate, kad ste vi dobili u bazu, da imate nekoliko stvari savršenih u bazi, znači, kaže šta je baza. Kaže šta je baza. Znači, tjelesna snaga i osnovne, ljudi ne znaju, nemam, dolaze ljudi, dolaze na nekoj svoj stalno treniraju. Ljudi ne znaju slušati čovjeka s leđa. Ne znaju gdje ga ubijati. Ne znaju gdje je izmon pozicije. Dakle, koji je gdje je izmon pozicije? Kao da će on štiti grlo sebi. Svakako kod bušenja. Znači, on je zaštitio grlo. A gledajte dalje, ja mu tu grazno i kao suku u granu. Gledajte dalje. Ne može on, nemoguće to reći. On je spustio, pravilno, on je spustio, ako smo njega udarac, ako sam ga upatio tu, i on sad zaštitio svoj grlo. A gledajte dalje, ja mu se udjelo ovim vratom. Znači, u stvari, da sam trebao to da radim, neko će se uzeti,